Dragi moji pratitelji, dobro mi došli u kanal Kornelija priče. Slijedi priča. Preživjela sam ja traumatično iskustvo prije rođendana od prijateljice. Kao mlada djevojka, u pristojno doba, oko 17 sati popodne, išla sam ja pješice prijateljici na proslavu rođendana. Bila sam ja prikladno, svečano obučena i imala sam na nogama štiklice. Iznenada se predamnom pojavio krupan muškarac koji me je htio pogurnuti sa staze na travu da me siluje. Nikada nisam ja mislila da se to može dogoditi pristojnoj djevojci kao što sam bila ja. Ali kada sam shvatila namjeru muškarca, čvrsto sam ga ugrizla u podlakticu. I dok je on vrištao od bolova, ja sam uspjela ga još klopiti torbicom po glavi. Iako sam ja bila sitna djevojka, skupila sam ja svu svoju snagu i uspjela se otrgnuti od napasnika. Ne razmišljajući, izvukla sam ja noge iz štiklica i otrčala bosa do prijateljice. Cijelo društvo na rođendanu bilo je u šoku što sam doživjela. A ja sam bila bosa, pa mi je prijateljica posudila svoje cipele, jer smo nas dvije baš nosile isti broj. Nazvali smo mi i policiju, ali ona nije pronašla napadača. Već su dva policajca uredno meni isporučila štiklice. Imam sreće što sam se izvukla. I za 15 sati popodne ja više nikud ne izlazim iz kuće i stalno se osvrćem za sobom jer ne bih željela još jedan put proživjeti ovakvo traumatično iskustvo. Do sljedećeg susreta. Bog!